Poštovani kolege i kolegice, poštovani gospodine predsjedniče Sabora. I ova točka je jedna u nizu koja pokazuje ono što mi od početka vašeg mandata znamo, da želite nametnuti u ovaj Sabor jednu igru kauboja i indijanaca. Vi ste već preuzeli ulogu kauboja, a silom želite da mi iz oporbenih stranaka preuzmemo ulogu indijanaca, a kad mi to ne želimo onda se ljutite i na ovakav jedan osobni način ispod svake razine uzvraćate određenim napadima. O HDZ-u se ovaj put neću osvrtati jer opće je poznato što su oni radili i na prošlim izborima ih je stigla zaslužena kazna. Ali ću vama uputiti nekoliko riječi jer i ova točka je dokaz da niste naučili na greškama HDZ-a. Ponašate se u najmanju ruku isto kao što su se oni ponašali u svoja 2 mandata koliko su obnašali vlast u ovoj državi. Ali mogu reći da u nekim stvarima i prednjačite nad njima. Doveli ste ovu zemlju do toga da u njoj ima preko 370 000 nezaposlenih. Uveli ste nekakav program koji je više program za socijalne slučajeve gdje ljudi rade bez zasnivanja radnog odnosa za jednu crkavicu od 1600 kuna, a skoro sve to što dobiju potroše na prijevoz na posao. Nemate ni jedno jasno mjerilo kako te ljude primiti na posao. Kolega Dragovan je spomenuo kako je Šišljagić neprimjereno, župan Šišljagić lutrijom izvukao kandidate koji imaju jednake uvjete za to radno mjesto. To je jedini izbor tih volontera koji nije bio subjektivne naravi. Objasnite vi meni kako ste primali volontere u Ured predsjednika, u Hrvatski sabor, u Vladu, u županije i gradove, ne samo gdje je SDP na vlasti nego druge stranke. Mešetarite s tim radnim mjestima i primate svoje stranačke prijatelje. A kada se nešto napravi mimo toga onda napadate. Što je to nepotizam? Možda da vam objasni vaša kolegica Biljana Borzan što je to nepotizam. Koji su prednosti njenog rođenog bratića Zorana Horvata kojeg je postavila za direktora Bizovačkih toplica? Koje su stručne prednosti doktora Vladimira Borzana, supruga gospođe Borzan koji drma Osječkom kliničkom bolnicom? Da li je to nepotizam? Nije. Ja razumijem, dobili ste izbore, izvolite birati svoje kadrove. Ako budete stavljali nesposobne, makar bili supruzi i bratići, izgubit ćete sljedeće izbore. Ali nemojte bacati kamen jer će vam se vratiti u glavu. Radite puno gore stvari nego što je radio HDZ. A HDSSB-u i njegovoj politici možete samo sanjati. Kroz puno čistilišta možete proći da bi se sustigli naše moralne kvalitete. Kakav vam je novi kandidat Ivica Vrkić koji je 1995. trgovao o prelasku iz HNS-a u HDZ, a zauzvrat mu je zaposlen sin u Hrvatsko veleposlanstvo u Pečuhu. To nije se pohvalio na pres konferenciji. Nije se ni pohvalio kako je trgovao s vama da bude kandidat za gradonačelnika, a zauzvrat ste ga stavili za direktora tvornice ulja Čepin. Možda zato što ga u gradu zovu suncokret, pa ste mislili da ima dovoljno iskustva i predispozicija jer se tamo ipak ulje radi od suncokreta. To su vaši kandidati, to su vaše moralne vertikale. Ma može vas biti sramota. Da li je moralno vi iz HNS-a što Croatia Airlines otpušta 220 ljudi u isto vrijeme kad isplaćuje vašem bivšem predsjedniku Čačiću 842 000 kuna dividende, odnosno otkupljuje dionice? Uvezali ste se tamo u Osijeku i SDP i HDZ i laburisti, ne znam više ko. Okupio vas je mafijaški novac koji financira kampanju. Uz pomoć tih režimskih medija pokušate rasturiti HDSSB. Neće vam to uspjeti. HDZ je izgubio izbore u 2 mandata zbog lopovluka, a vi ćete ih ponovo izgubiti kao i 2004. jer ste nesposobni i pokvareni i uništit ćete ovu zemlju. Gospodine zastupniče, možete barem se ispričati javnosti o kojem mafijaškom novcu i o kojim ljudima vi govorite? To možete pitati vaše kandidate, gospođu Borzan koja dolazi iz Osijeka. Neću ja kandidate, ali zato vam zaista moram izreći opomenu jer je to paušalno. Hvala vam na opomenu. Od vas mi je i opomena zadovoljstvo, gospodine predsjedniče, trebali ste reagirati na gospodina Dragovana. Ja prihvaćam vašu opomenu, a ništa nisam paušalno iznosio i stojim iza svake svoje riječi. Hvala i vama. Dobro, idemo na replike. Prva replika je poštovani zastupnik Zlatko Komadina. Pa demokratsko je pravo govoriti, ali moram priznati da je kolega vrlo hrabro izjavio nek baci kamen. Tako da
iza toga kad tako nešto kaže znači da u njegovoj stranci jednostavno je toliko čisto funkcioniranje da je to jednostavno uzor ponašanja u Hrvatskoj. A kad držite lekcije o demokraciji onda vi prvo kao stranka morate poštivati pravnu državu. Koliko ja znam, provjerite tko vam je upisan u sudski registar kao predsjednik stranke. Pa toliko o tome o poštivanju pravnog poretka Republike Hrvatske. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Ivan Tomić. Predsjednik stranke je nama upisan Vladimir Šišljagić, nemojte iznositi ništa paušalno, ali ja znam da ste mislili na Branimira Glavaša. Pa Branimir Glavaš je za vas sve vertikala. Ovo što je on danas u zatvoru, to je bilo zbog HDZ-ove odmazde i Ive Sanadera koji danas zasluženo trune u zatvoru. Mi za Branimira Glavaša stojimo i sve ćemo napraviti. Ne zato što je on naš prijatelj što ga volimo, već znamo da je nevin i da je u političkom procesu osuđen na ovu zatvorsku kaznu. A on će izaći iz zatvora i tu će sjediti skupa s nama. A vi možete samo to gledati i ljutit se. A tako će vam biti. Još jedna opomena, jer je Hrvatski sud donio pravomoćnu osudu, a vaše privatno mišljenje više nas ne zanima, ni hrvatsku javnost. Mogu jer ste u Hrvatskom saboru dužni poštivati i zakleli ste se, dali ste svečanu prisegu da ćete poštivati hrvatske zakone, hrvatske institucije. Hvala lijepa. Sljedeća replika i poštovani zastupnik Igor Dragovan. Poštovani kolega Drmiću, niste bili kad sam replicirao vašem kolegi, niste bili ovdje u sabornici. Replicirao sam iz razloga zato što on isključivo išao na osobnu razinu. I rekao sam da ne govorim na osobnu, ne govorimo osobno na mene. Da. Pročitajte fonogram, to je vrlo neprimjereno, niti ikad izgovoreno u ovoj sabornici. A kad već držite lekcije ovdje, vi ste ti koji ste pred Hrvatskim sudom priznali kazneno djelo, nagodili se i pravomoćno osuđeni i sjedite u ovom Hrvatskom saboru. I ovdje dođete vrlo agresivno sa prijetnjama o bacanju kamena u glavu, obračunavate sa svojim možda ljudima koji drugačije misle, odnosno neistomišljenici. Vaše je pravo da zastupate političke stavove, ali nemojte na takav način agresivno nastupati ovdje u Parlamentu. Pogotovo ne prema SDP-u. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Ivan Drmić. Za razliku od vas, gospodine Dragovane, kolega Đurović nije išao osobno, a iza svih svojih djela, ili kako vi govorite nedjela, ja ću stati. Ono što sam napravio sam onako kako su me roditelji odgojili, da mi istina i pravda bude na istom mjestu. A vas koji nemate osobu, ideal za kojeg bi učinili nešto, ja vas žalim. Ali nećete nikad razumjeti zašto sam ja to napravio, jer niste u situaciji da to razumijete. Jer nemate takvu osobu, nemate ideale za koje bi ne dali novac, nego dali život. A ja to imam. Hvala lijepa. Treća replika je poštovani zastupnik Boro Grubišić. Hvala lijepo. Kolega Drmić, stojim iza svake vaše riječi, ne samo u vašoj završnoj riječi, nego li i u ovim replikama. Naime, 5000 novo zaposlenih u državnim i javnim službama i državnim i javnim, odnosno u javnim tvrtkama, a politički podobnih i članova Kukuriku koalicije sve jasno govori. Prema tome, ništa nije čudno ni izbor pučkog pravobranitelja. S obzirom da je to tako, neka gospoda iz Kukuriku koalicije slobodno, javno glasuju, a ne tajno u svezi izbora pučkog pravobranitelja, a mi javno odošmo odavde jer je javna tajna tko će biti taj. Hvala lijepo. Idemo polako. Sljedeća replika i poštovani zastupnik Damir Tomić. Izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Javno ili tajno? Mogao bih štošta reći gospodinu Drmiću o načinu na koji oni zapošljavaju naše županije, ali neću. Neću ni na osobnoj razini, ne mislim prema gospodinu Drmiću, nego prema mnogim članovima HDSSB-a koji su upropastili našu županiju u zadnjih minimalno 4 godine, usuđujem se reći 20. No, pitam se, žele li nam ovdje gospoda iz HDSSB predložiti sljedeći način? Koliko je bilo kandidata? 20, 30, ne znam, nisam pratio. Da nađemo 20 plavih koverti, da ih podijelimo novinarima i da izvuku jednog kandidata. Možda je to najbolji prijedlog. Hvala lijepo. Odgovor na repliku. Može. Evo gospodine Tomiću, ja bih vam predložio možda malo retroaktivno. Vaš kandidat u Đakovu je gospodin Matkov
Zašto niste kad ste zapošljavali njegovu suprugu prije nekoliko mjeseci u Đakovačkom vodovodu izvlačili iz plavih koverti? Bilo bi puno poštenije nego što ste ju preko noći zaposlili misleći da neće nitko vidjeti. A u Đakovštini imate 6000 i nešto nezaposlenih. To nije nepotizam. Nepotizam u SDP-u ne postoji kao riječ.